Kočerovoj dva knjegova, 18 samostalna izložba. Svi znamo kako je teško raditi kad smo skup izložbi pogotovo samostalno koliko rada, truda i energije trebalo za to, pa evo putem u to i čestita. Ovom izložbom, kako je sam nazvao Mirakul, Lukša je nekako objedinio sve radove, rekla bih, jednu cijelinu, jer zaista svi imaju, znači, vođeni istim motivom, motivom grada, koji su nekako prezadeni uglavnom sa ženskim licima. Također, to su sve nekakve simboli Dubrovnika, negdje ćemo vidjeti Tržića, vidimo Konaločicu, Orlando stup, fontan, znači sve oni simboli kojima svaki dan vidimo u gradu i to prenesli su na njegove slike sa, znači, dosta figurativnih elemenata. Stoga je Lukša nekako uz tu abstrakciju, uglavnom je abstraktna slika, ali i uz prinjesne figuracije. I dosta ovako, ovom izložbom pokazali ste da onako malo blaži kolorit, što nekako djeluje dosta umirujuće kada pogledamo slike. Osim toga, evo nekako svaka slika proizašla iz njegovog srca, iz njegove duše. Na svaku možemo prepoznati rad osjećaj, negdje ćete vidjeti sreću, radost, negdje bol, melankoliju, znači sve ono što zapravo izvire iz njega kao iz umjetnika. Evo, lijepo uživajte večera, svaki da pogledajte ja, lijepo slike. Evo, Lukša, ja čujem samo dvije reći, ima osam, otprilike 10 novih radova, a sve skupa ima 22 rada. Sad ne, neke se rade popravnije, većina rada je na Juan Arteber, pol stavljena ina, a nešto ima posvetio se jedan dio Orlandu, ali ono je usput bi pohvalio Zinu Vrša, koja je to dosta popratila sama i jedina koja je tu, mislim, nije jedina u Lukenice udruga, turistička zajednica grada i tako. Oni su turistička zajednica grada sponzorirala. I tako, eto, 18. izdrava, ja ne znam da ćemo nastaviti, da li ako zdravo ne bude, ja mislim da ću nastaviti. Eto, hvala.